Dobar dan još jednom svima. U bezbroj navrata zadnjih 5 godina isticali smo koliko je ključno napraviti dobre demografske politike, dobre pronatalitetne politike u bezbroj navrata. Apelirali na vladu da dok nije kasno da se vlada i vladajući aktivno uključe u taj problem. Mi ćemo sutra u Hrvatskom saboru imati njihov dokument demografske revitalizacije. I to je ključni razlog zašto smo danas ponovo napravili presicu na istu ovu temu. Kada promotrite dokument, onda ćete vidjeti da, nažalost, to nije niti skup dobrih želja. To je jedna načelna priča u kojoj nema niti jednog konkretnog poteza, niti jedne konkretne mjere. Ideološki totalno nabrijana, i to na strani onoga što sada gura cijelo vrijeme Europska unija, ali glede onoga što bi zapravo trebalo konkretno obiteljima u Hrvatskoj, nema ničega. Ja ću vam reći da po procjenama stručnjaka i eto, to je jedina prednost ovog dokumenta, pogledajte statističke podatke koji su dali stručnjaci i onda ćete vidjeti da ako se ništa ne promijeni, a po ovom njihovom dokumentu neće jer nema mjera, u idućih 25 godina nestaće još 1 milijun ljudi u Hrvatskoj. Ako nas je sad 3,7 ili 3,8 milijuna, stručnjaci procjenjuju da će nas za 25 godina biti 2,7 milijuna. A ja ću vam ponoviti, niti jedne jedine konkretne mjere unutra nema. Mi vidimo ovaj problem kao sigurnosti, kao gospodarski, kao nacionalni, kao strateški problem. To je razlog zašto godinama izlazimo, upozoravamo vladajuće i dajemo konkretne mjere. Vrlo konkretne mjere. Ja ću sada pustiti Petru Mandić, koja je naš koordinator savjeta za demografiju, da vam iznese konkretno mjere, ali ću vam reći da oni niti su uvažili mišljenje stručnjaka da stave nekretnine u opticaj, državne nekretnine na korist obiteljima, niti su u svojoj demografskoj revitalizaciji barem dali mogućnost da sva djeca imaju pravo na vrtić, što smatram da je elementarno pravo. Niti su omogućili da, na primjer, majke imaju punih godinu dana punu plaću. To su elementarne razine. Mi smo razradili kroz našu demografsku strategiju niz mjera i o tome će vam sada i Petra govoriti. I mislim da bi bilo dobro da ih čuju i da ih pokušaju primijeniti. Jer bi to bilo dobro za Hrvatsku. Ali kada gledam ono što je elementarno, ni to nisu napravili.